lijep pozdrav i dobrodošli u treći audio-vizualni podcast. Sa mnom je danas Davor Solanović, pjevač opernog zbora Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku i također pjevač vokalnog sastava Akvarel. Bog Davore, hvala ti što si tu. Možeš nam se evo za početak malo predstaviti. Pozdrav Tena i tebi. Pa, kao što si rekla, pjevač u zboru HNK Osijek i pjevač u vokalnom sastavu Akvarel. Tako pjevamo već jedno duže vrijeme, nastupamo, imamo samostalne koncerte što se tiče Akvarela. I tako surađujemo sa nekim onako zanimljivim glazbenicima koji su nama onako zanimljivi i bitni. Nekima smo na koncertima pjevali back vokale, što je recimo onako zanimljivo, baš konkretno Neni Belanu na njegovom velikom koncertu na Šalati prije možda 3-4 godine. Tako, pa onda prije toga je bio njegov koncert u Domu sportova, gdje smo i samostalno s njim izvodili jednu njegovu kompoziciju u a cappella obradi za Akvarel. I tako bilo je zanimljivih nastupanja. Na Zagrebačkom festivalu smo sa autorskom pjesmom izašli. To je, recimo, kuriozitet toga je da smo vjerojatno prvi sastav u povijesti tog festivala, vokalni sastav, koji je nastupio baš a cappella, bez potpore njihovog festivalskog orkestra, recimo, to je... Baš veliki uspjeh. Pa da, bilo je to zanimljiva avantura. Lijepo, evo, baš imaš bogato glazbeno iskustvo, pa možeš mi sada malo objasniti koja je zapravo razlika i u čemu ti više uživaš na daskama kazališta ili kao pjevač u vokalnom sastavu Akvarel? Pa različite su to forme. Recimo kad pitaš baš za kazalište i za operu, opera onako objedinjava i scensku umjetnost i glazbenu. Bitna je dramaturgija, mizenscena, scenografija. Znači to je jedna kompletna umjetnost, ali zadana je partiturom i tu nema puno odstupanja. A u Akvarelu to je a cappella forma i ne postoji orkestar koji će te podržati, nego sami pazimo na intonaciju, sami oblikujemo glasovima kompoziciju, tako da ja bih čak rekao da je to i teža forma. Teža forma od opere, jer u operi imaš podršku od orkestra, a ovdje iz tišine trebaš proizvesti nešto i ako pogrešiš, uvijek se vratiš u tu tišinu i koja nekad zna biti neugodna. A osim što pjevaš u vokalnom sastavu Akvarel, i pišeš neke stihove, kao što sam čula. Tako da evo, možda možeš podijeliti s nama neku tvoju omiljenu pjesmu. Znam da sviraš i gitaru. Kako uopće dolazi do tih pjesama? Na koji način skladaš kako one nastaju? A Teno, to dolazi iz teškog bola. Iz ljubavnog bola, šalim se. Pa pišem za Akvarel, baš sa mojom autorskom pjesmom Ljubav smo izašli na Zagrebački festival. A inspiracija, u biti puno toga napišeš, pa onda nešto od toga i uspije, većinu toga baciš. Tako da, ali nekad se baš poklopi da mi se svidi što napišem, svidi mi se tekst, baš legne uz glazbu i onda nekako skupim hrabrost kad nešto napravim, pa onda donesem pred ekipu iz Akvarela, pa onda im to uz veliku tremu odsviram, uz znojenje ruku i drhtanje glasa. I onda nekad mi kažu, pristojni su pa ništa ne kažu, a nekad kažu da moglo bi to proći, tako moraš još malo poraditi na ovom i onome, onda ja ponovo dođem i nešto iznesem i onda kad smo mi zadovoljni odnesemo svom producentu, pošaljemo i on složi neke aranžmane i tako otprilike nije to baš tako jednostavno, dosta tu ima boli. Da, vjerujem. Težak je to proces. Odbacivanja i tako, pa je, da.
Da. A u kojem glazbenom izražavanju najviše uživaš? Možemo li uopće reći da možeš najviše uživati samo u sviranju, u pjevanju? Znači, sigurno je to miks nekih različitih osjećaja i vjerojatno na jednak način uživaš i u sviranju, u muziciranju, u pjevanju, u pisanju stihova. Pa, uživam u dobroj glazbi. Recimo kad glazbu osjetim i kad u operi radimo nešto što me onako dirne, onda mogu reći da u tome uživam, kao recimo i u dobroj pop skladbi koja, ako ima dobar tekst, ako je lijepa melodija, onda to obično čovjeka ponese na neko drugo mjesto. Kao da nisi sad tu, nego si u priči. Da, glazba baš ima posebno djelovanje na nas ljude. A što misliš, može li glazba djelovati na neki način terapijski na čovjeka? Kako ne. Može djelovati i na način da čovjeka, ako je neka loša glazba ili ako je mračna, onda čovjeka koji je inače sklon mračnim mislima, može ga još malo i pokopati više. Ali pretpostavljam da me pitaš za ove pozitivne aspekte glazbe. Evo, baš sad kad se to pitala, nedavno se dogodilo, imali smo jednu opernu predstavu, Toska je bila i poslije smo se našli spontano, zbilja ekipa u bifeu. I imamo tako, ne znam, 10-ak stolova i svaki stol je jedno društvo. I baš se dogodilo da smo se zatekli za jednim stolom, ekipa iz naše klape, imamo u kazalištu. Osnovali smo dalmatinsku klapu, iako je, što se tiče mora, najbliži klapi naš voditelj Karlo koji je iz Mostara. A mi smo ostali svi dosta daleko, ali volimo more. I kroz tu klapsku pjesmu imamo osjećaj da smo tamo. I uglavnom mi smo sad naručili si neku cugu i to. I onda smo shvatili, pa nas 5 je tu iz klape i krenuli smo pjevat spontano, nakon trećeg gutlja određenog zdravog napitka. I odjednom je cijela terasa se pretvorila u neki tulum. Odjednom stolovi nisu bili ti koji su odvali, nego su doslovno povezivali. Ljudi su počeli pjevati s nama. I tad smo shvatili da ta glazba, baš evo to je bio primjer kako je glazba u tom trenutku spojila na toj terasi ljude i mi smo jedno sat vremena, mini koncert je bio, mi smo muzicirali, ljudi su spontano pljeskali, naručivali pjesme, ono što smo znali smo otpjevali, što nismo, smo eto tako ispričavali se, ali nešto se dogodilo na toj terasi, onako neplanski i baš smo svi otišli kući, onako punih srca. Ne znam, možda je to odgovor na tvoje pitanje. Je, apsolutno. Glazba može stvarno napraviti čudo. Je. Znači, glazba vas je na neki neobjašnjiv način sve spojila u tom trenutku i svi ste izašli s te terase onako napunjeni i sretni. Tako da evo, baš lijepo. Imali smo toplinu neku oko srca, baš je. To je prekrasna glazba i na kraju se pokazalo da smo stvarno kao ljudi smo vrlo slični i da nas pokreće ti neki slični mehanizmi. Evo, baš lijepo, Davore. Hvala ti puno što si danas bio moj gost. Hvala te, Ana, i tebi i pozdrav tvojim gledateljima. A vi, dragi gledatelji, pretplatite se na ovaj YouTube kanal i podijelite ovaj video s nekim tko bi ga volio pogledati. Lijep pozdrav!